Ne stišavaju se burne reakcije oko odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine da 9. januar, Dan Republike Srpske, nije u skladu sa Ustavom. Tim povodom razgovaramo sa gospodinom Mirsadom Ćemanom, predsjednikom Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Podnosilac zahtjeva, gospodin Bakir Izetbegović, zadovoljan je ovom odlukom, ali je izrazio i zabrinutost obzirom da je ona donesena 3 godine nakon što je podnio samu apelaciju. Je li inače to uobičajeno? Na praksi ili je ovo bila prosto iznimka kada je riječ o ovom pitanju? Ne radi se o kašnjenju ili izgubljenom vremenu, jer je upravo da bi vrlo temeljito izučio i istražio ovo pitanje, Ustavni sud tražio i mišljenje Venecijanske komisije, koga je na kraju i dobio, a to je potrajalo. I s druge strane, Ustavni sud je proveo i javnu raspravu. Prema tome, onoga momenta kada je sazrelo vrijeme, imajući u vidu proceduralne mogućnosti i postupak koji je u skladu sa pravilima Ustavni sud vodio, predmet je stavljen na raspravu i odlučivanje. Nikakva koincidencija, niti je nikakav ciljani moment u ovom trenutku bio. Predstavnici vlasti i pozicije i opozicije u Republici Srpskoj osporavaju ovu odluku Ustavnog suda. U prvi plan stavljaju to da kažu kako je Ustavni sud Bosne i Hercegovine političko tijelo, jer u njemu sjedite vi, gospođa Saada Pavlović, koji ste bivši visoki funkcioneri Stranke demokratske akcije. Kako to komentarišete? Najradije to ne bih uopće komentarisao, zato što se radi o vrlo neprincipijelnim prigovorima. Zašto? Kad god odluka nekome nije po volji, u ovom slučaju, dakle, jasno je kome, onda se poteže taj argument ili kvazi argument. Najobičnija ovlaš podastrta statistika bi pokazala da smo i kolegica Pavlović i ja u vrlo osjetljivim pitanjima druge naravi također odlučivali i bivali i u manjini ili različito gledali na stvar, i gdje nisu prolazili zahtjevi, da tako kažem, iz ovoga ambijenta, iz ovoga establishmenta o kome govorite, iz nekih kao političkih krugova. Tad niko nije rekao da smo mi principijelno dosljedni, pravno odlučivali, ustavno, pravno, korektno i tako dalje. Problem je dakle što kada se nekome neka odluka ne svidi, onda potencira ovo pitanje naše političke prošlosti. Ja ne mislim da se o tome radi i kolegica Pavlović i ja smo sposobni i tako se ponašamo razlučiti naša ljudska, ako hoćete, i bilo koja druga uvjerenja od naše profesionalne obaveze. Mi se zaista ovdje ponašamo isključivo kao profesionalci. Ja to ne spočitavam ni drugim svojim kolegama. Dakle, svi se mi ovdje ponašamo kao profesionalci. Već danas bi predstavnici vlasti, odnosno predstavnici komisije Skupštine Republike Srpske trebali dostaviti državnom parlamentu zahtjev o promjeni 3 stranih sudija u Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine. Prema vašoj ocjeni, je li došlo zaista vrijeme da 3 stranih sudija ode ili još uvijek nije? Ja ne bih uopće dao ocjenu te vrste. Ja mogu samo konstatovati da su sve ove godine, od 1997. godine pa na ovamo, naše kolege, strane kolege, inozemne kolege, kako god hoćete, bili korisni u ovom Ustavnom sudu. Oni su tu gdje jesu, imaju iste obaveze, odgovornosti i prava kao i mi domaći i to nije pitanje za nas. 90 odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine nije primijenjeno. U jednom razgovoru profesor ustavnog prava Nurko Pobić za naš radio je rekao kako zapravo to znači nepriznavanje suda jest jednako nepriznavanje države. Slažete li se sa tom ocjenom? Do sada je Ustavni sud utvrdio da od preko 46.000 donesenih odluka svega 91 od njih nije izvršena u roku određenom rješenjem o izvršenju, odnosno na izvršenju odluke. Ako se uzme da je Ustavni sud organ države koji štiti ovaj ustav važeći, onda se postavlja jasno logično pitanje, ako se ne respektuje Ustavni sud i njegove odluke, kakav je onda odnos prema državi? Mogu li prijetnje iz Republike Srpske o mogućem održavanju referenduma, njihovom traženju da 3 stranih sudija ode uticati na rad u daljem periodu Ustavnog suda Bosne i Hercegovine? Ja se iskreno nadam da se to neće desiti, poznajući svoje kolege, a istovremeno svjestan da i oni znaju da mi svi skupa kad odlučujemo
ne rukovodimo se razlozima koji nam se spočitavaju, dakle političkim razlozima, nego se radi o mogućem različitom razumijevanju norme, ja dakle očekujem da se to neće desiti. Vrlo je mali broj odluka koje se donose pod navodnicima preglasavanjem. Nema ovdje preglasavanja. Sudije odlučuju prema svojoj profesionalnoj savjesti i prema razumijevanju Ustava. Gospodine Ćelman, hvala na razgovor. Hvala i vama.